Veliki pozdrav svima, dobro jutro, dobar dan, dobro večer, ne znam kad ćete gledati, meni je jutro, pije se prva kavica, uh, koliko je sad, 11.30, želim se prvo zahvaliti na početku videa Zoranu Adžiću, on i Mario Veličan postali su novi gold članovi kanala, ljudi, hvala vam najljepša, imate moj naklon, u ovom videu danas biti će dosta tema, biti će jako zanimljivo sadržajno, o Svemu ćemo pričati, tako da ostanite do kraja slobodno. Imam neka pitanja u, u komentarima, pa za početak bih htio uh, krenuti ležerno, ležerno s tim. Naravno, prva tema, ovaj, Daniel V. me pita u komentarima, kaže ne spominješ više Metacade, što ima od ovoga? I onda je meni palo na pamet kroz ovo pitanje. Čekaj, malo čovječe, možda ljudi nekad ne shvate dobro uh, kontekst tvog videa. Znate što je kontekst? Ja kad sam pričao o projektu Metacade, ja mislim da ima sigurno mjesec i po dana, možda čak i dva. Uh, dobro se sjećam. Što sam ja htio u tom videu reći kroz taj projekt. Znači, ja nisam htio pričati o projektu nego sam htio vama poslati poruku na primjeru tog projekta da vam kažem što znači kad neki projekt misli ozbiljno i tada sam vam pokazao kako su oni u 75-80 najvećih svjetskih medija koordiniranu PR akciju odradili, rekao sam ovo znači da ovi ljudi misle ozbiljno. Kužite? Tako da, čisto da odgovorim, da odgovorim čovjeku zašto ne spominjem Meta Kate, znači Daniel, mene taj projekt ne zanima, nisam u njemu, ne ulažem u njega, u nekim drugim sam stvarima, međutim svojim dragim gledateljima sam htio na primjeru tog projekta pokazati, kako se radi ozbiljan marketing i onda sam pokazao 75-80 najvećih svjetskih medija, sve ste to vidjeli, sve ste to ispratili. Tako da to je razlog zašto ne pratim ovaj projekt, ne znam sad što se događa s njim, da li je onaj pre-sale gotov, jesu izašli, nisu izašli, kad će, što će. Ako nekoga zanima, neka isprati. Ja svakako ne može se sve popratiti kvalitetno, jednostavno previše previše je toga. Isto tako želim odgovoriti i na ovaj ovdje komentar. A, znači Miljan Grujić prije dva sata mi je postavio ovo pitanje. Mislim da treba obratiti pažnju na CFX, o njemu niko ne priča, a lude skokove prave sada u Bull ima da ode ako ovako nastavi na 100x. E sad ja se ne bi razbacivao, ne bi se razbacivao tek tako sa a, 10x, 50x, 100x jednostavno bilo bi neodgovorno. Međutim, vezano za ovaj projekt, vezano za, za projekt Konfluks ja želim reći a, svom dragom gledatelju on vjerojatno to nije ispratio. On vjerojatno to nije ispratio. Međutim, ovaj ovdje projekt kad nitko živ nije znao za njega na Balkanu. Kad nitko živ nije znao da postoji konfluks, ja sam ga ovdje otkrio, evo točno ovdje, u ovom trenutku, znači tu čak ispod malo 0.05 je bila cijena, 0.05, uglavnom svi koji su tada vidjeli video na mom kanalu o, u sredinom siječnja, sredinom prvog mjeseca ove godine, svi koji su vidjeli video ovdje imali su priliku jučer izaći na puta 8, svi koji su uložili ovaj projekt, ja sam već tada rekao što oni rade, koja partnerstva imaju u kojem pravcu su krenuli i zašto mislim da na to treba obratiti pozornost svi članovi kanala svi, koji, svi oni koji su učlanjeni ove informacije su imali još u siječnju o ovom projektu i očekivati sada sa ove cijene puta 8, puta 10, puta 200, razbacivati se sa brojkama, ja osobno ne bi iz razloga jer puta 8 je napravljeno. Znači ja nisam dočekao iskreno ovih puta 8, vi znate kad sam ja izašao iz ovog projekta, znate koji je bio moj cilj sa ovim projektom, ja sam svoj cilj ostvario i izašao i pozdravio se s njim. Da li su jučer izlazili ljudi na puta osam? Ja ne znam. Međutim, ja najčešće kad se ti puta nekoliko naprave, volim izaći iz projekta i tražiti neki sljedeći, jer ovaj, tako funkcioniram. Respekt za svakog ako misli sad ulaziti u, u ovaj u Conflux projekt, međutim, za mene je ovaj projekt završena priča, on je odradio, ključne stavke su se tu dogodile, ključne, ključne, ključne. Naći projekt prije svih, prepoznati fundamente, odraditi pravu kripto istragu, nanjušiti ga, staviti novac, kad se ostvari cilj, prodat i prebaciti se na sljedeći. Nema tu emocija. Sve emocije treba isključiti. Tako da, što se toga tiče, čestitam od srca svakom članu kanala koji je na ovome projektu uzeo opaku lovu. Vi, mi volimo reći, volimo reći opaka lova. Što imamo dalje? E, jako zanimljiva vijest iz El Salvadora. Tamo MMF ih je napadao, gazili su ih, znači, i, institucije, svi su udarili po njima kad su oni kretali u tu priču sa taj, taj, taj Bitcoin adoption koji su htjeli napraviti u cijeloj zemlji i tako dalje, poslije su isplevali svi ti podaci i o porastu broja noćenja i o turizmu, o cijelom gospodarstvu zemlja se sve više preslaguje kako treba i tako dalje, međutim onda su se oni opet malo zainatili i ovaj, onda je njihov predsjednik rekao tamo u 11. mjesecu, mislim da je to bilo, da je rekao, e od danas će El Salvador kupovati jedan Bitcoin dnevno, idemo u dolar cost average tehniku, od današnjeg dana jedan Bitcoin dnevno ova država kupuje. I opet su im se svi smijali, opet su im se svi rugali o, o, o države koje znaju što je to, kako funkcionira svijet, kako mora funkcionirati bankarski sustav, kako moraju funkcionirati uređene države a, i i tako dalje i do današnjeg dana El Salvador je 64% a, u profitu na sav, na taj Bitcoin koji je počeo kupovati u Dolar cost average tehnici od tog dana nevjerojatna stvar znači čini se da je čini se da je El Salvador bio u pravu a e, o, prije nego što nastavimo, moramo reći, uvijek komentirajte videa, svako malo imamo izvlačenja, svako malo dijelimo ovaj nevjerojatni hardware wallet, tangen wallet, znači bilo bi samobojstvo i utopija, e, biti u kriptovalutama, a držati sve svoje kriptovalute na minjačnicama. Ovaj nevjerojatni hardware wallet može se kupiti za manje od 40 eura, e, dolazi na, na vaša vrata, bilo gdje u svijetu, besplatna poštarina i 10% popusta ako koristite kripto teme kod, ta link vam je dolje u opisu. A ja idem dalje, neko me pitao, Neko me pitao gdje je Dogecoin milioner. Ovo je jako zanimljivo pitanje. Evo ga ovdje na, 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 na Twitteru. Evo ga, živ je čovjek. Dogecoin milioner, nećemo puno gubiti vrijeme. nećemo puno gubiti vrijeme na, na, na njega. međutim, Čovjek je počeo ulagati u mnoge druge projekte, nije sad više samo u dođu, međutim po onome, po onome što sam ja uspio ispratiti, on još ima, on još ima svoj, svoj dođ i on je i dalje, više nije all in da je samo u dođu, sad ulaže i u mnoge druge projekte, najčešće su sve to šitare, ja zovem šitare takve projekte, međutim sve je to, to kripto, ljudi ulažu gdje god oni žele i ne želim davati sebi za pravo da ići projekt proglasim ovaj, smećem, Evo recimo Floki, Floki, isto. Floki kupuje Kiba Inu, Volt Inu, Floki Inu, znači to su, to su trenutno njegovi, njegovi projekte, Evo tu, tu je pokazao 137 tisuća dolara ima u ovim ovdje projektima, tako da poznata priča o njemu da ne gubim puno vremena, čovjek je uložio 170 tisuća dolara u dođu bio je na 2 i nešto miliona, nije htio prodati, ja ga se često sjetim, u nekim drugim mislima kad on meni padne na pamet. Vi znate ako ste član kanala u kojem projektu sam opako jako, koji projekt sam nanjušio na vrijeme, puno puno prije svih u koji projekt sam dosta stavio, znate koliko imam tokena i često se sjetim njega u razmišljanjima kad taj moj projekt, ne moj nisam ga ja radio, nego kažem moj jer u njemu sam Ovaj, kad doživi, a čvrsto vjerujem da će doživjeti jednu sudbinu jedan dobar x nekoliko i onda često sebe uhvatim u, u mislima kad se to dogodi ne ako, nego ja vjerujem kad, kad se to, i by the way nije financijski savjet nije kripto savjet i ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet, kripto tržište je rizično, vi morate za sebe uvijek donositi vaše vlastite odluke na temelju vaših vlastitih promišljanja i istraživanja, međutim ja sebe uvijek uhvatim u misli kad ugledaš tu brojku na ekranu kako ćeš se ti postaviti? Nemoj biti kao on. Znači, meni je ta misao uvijek. Nemoj biti kao on. Znači, ja ne kažem da ću ja biti na dva i nešto milijuna dolara sa ovim projektom, nego kažem kad se napravi taj X, a jako sam unutra i u ovom trenutku stojim jako dobro, što onda? Gdje je ta točka? Gdje je ta granica? Gdje je taj trenutak kad ćeš reći moja priča sa ovim projektom je gotova? Ispunjena je misija, izlazim i sad idem sa ovim. Njemu su govorili, kad je bio na dva i nešto milijuna. Ok, prodaj, Graham Stefan mu je rekao, prodaj, sad je trenutak da prodaješ, izlaziš, plati porez, plati ono što moraš državi, od ovog što ti ostane, kupi jednu nekretninu, drugu nekretninu, poslovne prostore, to ćeš rentat, imaš pasivni prihod cijeli život, kupi jednu kuću za sebe, kućetinu, ono, sredio si to životno pitanje, nema više rentanja, nema više postanarstva, sredio si to, kupi još dva stana u toj toj regiji, e, tamo su stanovi jeftini, a zbog tko zna koliko miliona studenta u toj regiji, svi stanovi su iznajmljeni. tu ćeš imati još od dva stana pasivne prihode. Ovaj dio novca ćeš oročiti u ovaj fond, tu imaš godišnje prinose. Ovoliko stotina tisuća dolara ćeš staviti u ovaj fond, tu imaš tolike prinose. Ovo ćeš uložiti u ovo, ovo ćeš u ono nešto u Bitcoin, nešto vamo nešto tamo, i on njih nije slušao, on je rekao, ne, ne, Dogecoin te the moon. To je bilo na nula, mislim da Dogecoin je bio na 65-70 centi. Što se dogodilo? Dogecoin je otišao dolje i evo ga sad prodaje merch sa svojim logom, a, igra se sa flokima, šibama i ko zna s čime ne. Tako da, uvijek sebe uhvatim u misli. Kad se dogodi, budi pametan, nemoj da te spominju, godinama kao njega. Tako da to je to što se tiče gdje je on, je li živ. Što imamo dalje? E, Kit je pomaknuo 33 milijuna dolara jučer u Ethereumu na Binance. Meni ovo ne znači ništa, međutim želim početnicima u kripto svijetu reći, svima vam, on, onima koji su tek krenuli u ovu priču, kad vam ovakve vijesti iskoče, ovakav neki breaking news, stanite na loptu i ne obazdirajte se na to. Kužite. Milijarde dolara se prebacuju, milijarde. Svaki dan, neko vamo, neko tamo, neko prebacuje. Vama zvuči puno 33 miliona dolara. Kužite, neko je prebacio možda baš zato da vi pomislite da će krenuti velika agresivna prodaja jer je neko prebacio na Binance, misli sad to sve prodati, pa idem ja prodat prije njega. Kužite, pa svi krenu prodavat pa onda taj neko još kupuje po jeftinjoj cijeni. To su igre velikih, to su igre kitova, i tu treba biti oprezan, znači nemojte se, nemojte uopće zaljetati, imate te stranice koje prate kretanja kitova, velikih novčanika, pa vi svake minute imate transakcije po stotine miliona dolara, svake minute se događaju, svake sekunde negdje. To jednostavno ne treba, ne pratiti, ne treba gledati na, na, uopće ne treba gledati na taj način. Što sam još htio reći, samo da bacim oko na koji market cap, situacija, situacija je trenutno milijarda i sto 155 milijardi dolara na market cap, dobra stvar, Bitcoin je od 24 sata išao 1,25% dolje, moralo se dogoditi neka korekcija, jednostavno u kripto, u kripto svemiru, u kriptospaceu ne može sve ići konstantno, znači gore, ne može sve ići konstantno, i pošto je danas nedjelja, moram reći zadnji dan za prednaručbe, znači kogod naruči do večera skripto istragu, sutra kreće isporuka za cijeli svijet. Ali to ne znači, to ne znači da se više neće moći naručiti, ljudi me pitaju. To, je bile, to su bile faze prednaručbi, od sutra kreće regularna isporuka svima i od sutra kogod naruči na ovim ovdje prostorima uh, knjigu dobivat će u roku 2, 3, 4 dana maksimalno, a za cijeli svijet u roku 5, 6 radnih dana izdavačka kuća šalje svima, pa nema veze da li ste na sjevernom polu, Antarktiku, negdje u Europi, Americi, Australiji, Kini, Indoneziji, nebitno gdje u svaki dio svijeta kripto istraga ide tako da ako želite povezati stvari, povezati sve ono što pričam, sve ono što pričam, pogotovo u dijelu za članove ovdje na kanalu, sa, sa ovih ovdje 47 ključnih točaka na koje treba obraćati pozornost kad se istražuju projekti, ako i vi želite pronaći taj svoj taj svoj konfliks koji će odraditi puta osam u mjeseci, nešto dana, ako želite ući dublje u priču, mislim da će vam ova knjižica biti od pomoći i da će biti vrijedna svake uložene lipe u nju. Mi se vidimo uskoro, primite velike pozdrave.